ovo je jedna od najvećih, ako ne i najveća, dakle, donacija koja tijekom godine stigne do nas. Ono što je najvažnije u svemu ovo što je kontinuirano, dakle, 10 godina za redom, i to je donacija koja praktički traje cijelu godinu, dakle, od prošlogodišnje smo negdje zadnje donacije potrošili krajem 11. mjeseca. Kakve su potrebe udruge? Na razini prošlogodišnjih, dakle, negdje oko 35 beskućnika je smješteno u naše prihvatilište, a još negdje oko 130 ljudi je u riziku od beskućništva, tako da negdje beskućnici su na razini od prošle godine, ali je sve veći broj osoba koji su u riziku od beskućništva. Najbolja priča, mi uvijek govorimo kako je Split grad sporta, Split je definitivno i grad solidarnosti. Ovdje su u ovu akciju uključeni, dakle, mali sportaši, početnici, njihovi roditelji i vrhunski sportaši, tako da, da priča je zaista nešto što je u biti jako, jako dobro. Pa do sad smo držali standard da je svaka nova najveća, pa tako mora biti 10. jubilarna. Nadamo se da će tako biti i svaka sljedeća, da ćemo uspjeti skupiti onoliko hrane koliko bude trebalo za beskućnike i socijalnu samoposlugu. Nikad do sad nismo imali problema, moram priznati. Ako zakucate na 100 vrata, 99 ih se otvori, onaj jedan se sjeti naknadno i kaže nisam stigao, a evo mogu sada. Tako da što se toga tiče nikad nismo imali problema, odaziv je uvijek velik, ljudi rado pomažu, naravno oni koji mogu, tako da ja vjerujem da će i svaka sljedeća akcija biti uspješna, da će biti rekordna i da ćemo pokušati zadovoljiti sve ove potrebe koje su nužne, nažalost. Koliko je do sada Pa 10 akcija mi računamo negdje, moramo zbrojiti to u zadnju, ali po nekim procjenama ona će biti preko 150.000 kuna, znači negdje preko 600.000 kuna u vrijednosti u robe i hrane, jer doniramo isključivo robu i hranu na donaciju.